održat će se u Kini zimske olimpijske igre, a Peking će postati središte svjetske pozornosti kao dvostruki olimpijski grad. Godine 2008. Kina je ostvarila svoj 100-godišnji olimpijski san te je uspješno održala 29. ljetne olimpijske i paraolimpijske igre. Tada sam bio prvi predsjednik koji je ušao u olimpijsko selo u Pekingu. Pod vodstvom predsjednika Xi Jinpinga održati spektakularne zimske olimpijske igre. Želim svima uspješno održavanje zimskih olimpijskih igara. Sretna kineska nova godina, puno sreće, xian xian.